Dobar dan svima, ja sam Ksenija i danas radimo tortu koja se zove krtičnjak. Vidjet ćete zašto. Krenut ćemo sa jajima, napravit ćemo snijeg, a posebno ćemo prvo umutiti maslac sa šećerom. Sad ćemo dodati brašno, kakao i prašak za pecivo. I sada ćemo dodati još ove dvije namirnice, znači mljevene pržane lješnjake i ribanu čokoladu. Evo ga, s tim smo gotovi i sad još na kraju lagano miješamo snijeg od bjelanjaka. To sve radimo ručno, naravno ne mikserom, da nam ne bi pao snijeg. Evo ga, smjesa nam je gotova. Sad ju naš kalup. Ako ovo i mora biti malo gušća smjesa, jer će nam poslije se trebati biskvit lijepo mrvit, a opet će biti sočan jer je unutra i ribana čokolada i prženi lješnjaci, tako da će biti fina. Sad ćemo ga staviti na 30 minuta u pećnicu na 180 stupnjeva. Evo naš biskvit za tortu krtičnjak se ohladio. Sada ga moramo izdubiti i ostatke biskvita ćemo sačuvati i od njega napraviti mrvice kojim ćemo na kraju posipati tortu. Poslužit ćemo se žlicom. Kad ga izdubimo, počistimo te mrvice i lagano krenemo sa slaganjem voća. Ja sam danas izabrala banane i višnje, po željama možete i neko drugo sezonsko voće. To je to, malo naravno stavimo rub sa strane. I sad možemo krenuti sa slaganjem voća, prvo ćemo staviti banane. Gore višnje. Malo slatko gorhnje. Još malo ovih višnja.
I na kraju šlag. Koji malo ovako posložimo. Sada ćemo još malo poravnuti. Mora biti malo više šlaga. U principu je biskvit dosta onako sočan i jak. Ima dosta voća, tako da šlag to sve ublaži. I sada ćemo posipati našim mrvenim biskvitom. Kad posipamo, stavimo na neko vrijeme u hladnjak da se sve lijepo ohladi i stisne. Evo ga. I dobar tek.